الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي دويس اسفا كزاها لبريبا دوزي شرم الله تبارك وتعالى سلاة وسلام سلامنا الله وسلنيك الله وبنانيك محمد عليه الصلاة والسلام نقول جسن بورة سوزورة أصحابي سفل يودكو يسليده بوتستينه do sudnjega dana. Uvažna braćo i poštovani sestre, uvaženi gledatelji, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Evo nas u još jednoj emisiji u kojoj se družimo sa vašim pitanjima i vašim dilemama. Ovo je naša 96. emisija. Lagano se približavamo našoj inšala jubilarnoj stotoj emisiji. Prvo pitanje, malo duže pitanje u kojem jedna naša sestra spominje problem da oni iz Francuske kada idu na Kosovo potrebno je da pomogne svome mužu u vožnji. Pa je odlučila da uzme vozačku e, i da polaži u Francuskoj, ali nije mogla da nađi e, ženu instruktora, pa to radi sa muškarcem, da li je to ispravno. E, smatram da u ovakvim pitanjima nima potrebe da se toliko žuri da bi mi morali po, prekršiti nešto što je islamom zabranjeno. Islamsko učinjaci su spomenuli da je zabranjeno ženi da uzima časove vožnje sa muškarcom znači možemo odgoditi uzimanje časova dok odemo na Kosovo. Primjer radi s druge strane, ako doista ne postoji druga mogućnost, onda treba tražiti dozvolu od instruktora da sa tom ženom bude neko kako ne bi dolazilo do osamljivanja, jer glavni razlog zašto je ženama zabranjeno da uzimaju časove vožnje sa muškarcom, između ostalog jeste osamljivanje. Tako da ako ne bi bilo drugog načina i metode da žena nauči voziti, a treba se potruditi, a ako ne možemo, onda treba tražiti od instruktora da bude neko sa tom ženom, da li će biti njen muž, njen brat, njena sestra, njena majka, njeno dijete, koje je punoljetno i tako dalje. U svakom slučaju bitno je da ne dođe do osamljivanja i svakako treba, treba tom čovjeku spomenuti situaciju da jednostavno ne smije dolaziti do dodirivanja tijela, žene koju podučava vožnji, jer je i to jedna od stvari zbog koje je spomenuta stvar zabranjena. Ako izuzmimo doticanje i osamljivanje i ako ne postoji drugi način i metoda, onda ako Bog da je to dozvoljeno i ispravno. Znači da nema dodirivanja i da nema, i da nema osamljivanja, ali opet kažemo prioritetnije pokušati naći, naći ženu instruktora. Ako samo jedan supružnik doživi ejakulaciju tijekom oralnog naslađivanja, a drugi ne, moraju li se oboje kupati ili samo taj koji je doživio? Apsolutno samo onaj koji je to doživio. Znači ako se desi da supružnici nisu imali intimni kontakt, već su imali e, naslađivanje, naslađivanje da li je to oralno ili e, bilo koji drugi način naslađivanja gdje nije došlo do intimnog kontakta, gdje nije došlo do spolnog odnosa tada ako jedno od njih dvoje muško ili žensko doživi ejakulaciju njemu je obaveza da se kupa drugoj, drugom, drugoj osobi nije za razliku gdje nadam se da će možda baš danas doći pitanje e, u slučaju kada čovjek i žena imaju intimni kontakt kada muški spolni organ uđe u ženski spolni organ njima je obaveza da se kupaju bez obzira što niti jedno od njih dvoje ne, ne doživi orgazam. Znači ako bi čovjek imao intimni kontakt sa suprugom na način da muški spolni organ uđe u ženski spolni organ, njima samim tim postaje obaveza da se kupaju, makar a, ne doživjeli orgazam niti jedno od njih. Tvoje u ovoj situaciji kaže ako samo jedan od supružnika doživi ekulaciju tokom oralnog naslađivanja, tada je obaveza kupanja samo onome ko doživi ekulaciju. Poštovani imali smetnije da slika na kojoj je ispisana sura en nas na arapskom bude na zidu u spavačoj sobi bračnog para. Dva pitanja u jednom pitanju. Da li je sporno da a, levha na kojoj je ispisana sura kol euzobi rabbi nas bude okačena na zid u sobi, spavačoj sobi? Prvo je pitanje da li u osnovi treba kačiti na zid sure ili ajete, odnosno levhene kojima ima kuranska sura ili neki kuranski ajet. Velik broj učenjaka savremenog doba je kazao ili da je to pokuđeno ili da je to zabranjeno. Tako da je bolje izbjegavati, bolje je izbjegavati. Nećemo kazati da je to haram, ali je bolje izbjegavati. Kur'an je objavljen prvenstveno da bi se po njemu živjelo. Dio je to dozvoljava iz razloga što čovjek kada vidi taj kuranski ajet, pa će ga možda to, ajde kažemo, napomenuti i prisjetit će se gospodara i prisjetit će se zikrullaha i prisjetit će se dženeta dženema i tako dalje. Tako da bolje je izbjegavati vješanje bilo kakvi levhi na kojima su ispisani kuranski ajet ili kuranske sure. E sada, ako kažemo da je to dopušteno, onda da li će to biti u spavačoj sobi ili u nekoj drugoj sobi, onda je to više, ajde da kažemo, sporedna stvar. Osoba koja to smatra dozvonim, da li će to biti u dnevnom ili će to biti u spavačoj sobi, bitno je svakako da to nima kontakta sa čovjekovim ležajem i krevetom, ali ako je to negdje na zidu, bez obzira što se radi u spavačoj sobi, ako smatramo da je to dozvoljno, onda je to dozvoljeno i u dnevnom i u spavačoj, a iako smo rekli da je generalno bolje to izbjegavati. muči me više godina strah od smrti sada mi je postalo svakim danom gore i gori ne znam više šta da radim osobe koje imaju strah od smrti svakako e, trebaju tražiti i liječničku pomoć razgovor sa psihologom razgovor pa čak ako treba i sa psihijatrom e, nije problem i da odu i na liječenje od ruke, ali isto tako moraju, moraju raditi da se bori protiv takvih razmišljanja. Takva razmišljanja su od šetana. Boriti se zaštitom, zikrom, učenjem Kur'ana, dovom, jačanjem samopouzdanja, pomoći prijatelja. Znam slučajeve kada ljudi kada ljudi ne smiju izaći iz kuće zato što su iz uvjerenja, svi ih prati, svi ih špioniraju, svim im žele zlo. U takvoj situaciji veoma je bitno i da porodica pripomogne da čovjeka uzme osobu koja je bolesna, da sa njim prošetaju da ga razgovori, da mu daju nadi, da jačaju njegovo samopouzdanje, dova, zikr, učenje Kur'ana, pomoć medicinska, uzimanje terapije, odlazak i na rukju, sve te stvari čovjek treba, jačanje akideta, spoznaje Allaha, osoba koja svati, da mu se ne može desiti ništa osim onoga što mu gospodar propisao, neće imati problema sa ovakvim stvarima. Svi mi ćemo umrijeti. Malo je ljudi koji se ne boje smrti. Svi ljudi strahuju od smrti, ali ta, smrt, ta strah od smrti ne smije otići znači prijeći neke granice koji će nas putavati u normalnom načinu života. Jedno malo duže pitanje, od ljudi iz dijaspore, gdje ljudi imaju građevinske firme, pogađaju poslove na način da jedna velika firma pogodi posao, nakon toga e, dijelimično izdaje poslove drugim firmama. E sada, te druge manje firme, da li im je dozvoljno da učestvuju u gradnji crkvi, ako nisu oni nosioci projekta? Apsolutno ne. Znači imamo veliku firmu koja je e, pogodila posao da gradi veliku crkvu. I sada ta firma ne može ispuniti e, sve poslove, već mora angažirati drugi 5, 7, 10 manji firmi. Da li mi možemo graditi crkvu? Samo zato što mi nismo nosioci projekta, opet mi učestvujemo u gradnji crkve Tako da e, zabranjeno je muslimanu da učestvuje u gradnji crkvi. Svakako, e, kako neko ne bi razumio pogrešno, e, ovdje se misli na gradnju crkve iz razloga što je to mjesto gdje će se činiti po našem islamskom vjerenju najveći grijeh, a to je pripisivanje širka i sudruga uzvišnom Allahu gdje će ljudi tvrditi da je Isus Bog. Ali to ne isključuje da mi imamo lijepo opođenje prema nemuslimanima iz našeg okruženja i da ih pozdravimo i da im damo sadaku i poklon i da im pomognemo i da ih obiđemo, da oni nama dođu, da mi dođemo kod njih, da oni kod nas sjedu, da mi jedemo kod njih ono što je dozvoljeno to su sve stvari koje su prihvatljive, ali da čovjek učestvuje u gradnji crkvi, to nije dozvoljeno. Čovjek kaže, ako dođem kući i klanjam ikindiju 45 minuta prije akšama i onda legni malo umorani od posla legni spavati i nakon toga ustane i klanjati akša, možda pola sata nakon nastupanja akšanskog vremena da li je to ispravno inšala na ispravno samo je bitno da čovjek uh, navije sahat ili mobitel ili e, suprugu ili dijete zaduži da ga zovnu kako ne bi prespavao akšam pošto je akšamsko, akšamsko vrijeme e, kratak period. Ali da čovjek znači klanjao je ikindiju, umoran je, od ikindije je ostalo još 40 minuta do akšama, pa će još malo 15-20 minuta odspavati u akšamskom periodu, da li je to sporno, ako Bog da nije sporno. Imam raspravu sa mužem. Zbog drugih žena on ima kontakte komšinica i nekih drugih kojima, on nije mahrem i prati njihove statuse na Whatsappu. Ja mu kažem da obrišite kontakte jer mi smeta što gleda njihove slike i tako dalje. U svakom slučaju, ja sam žena koja je godinama sa njim i rodila mu djecu i volinga i prelazla čisto preko njegovih velikih grešaka, ali s njemu su izgleda bitnije komšinice i tako nego ja. U svakom slučaju to je jedna savremena pojava gdje muškarci kontaktiraju sa ženama kojima oni nisu mahremi što je neispravno i što je polučilo mnogo, mnogo, mnogo problema kako u braku, tako da je to bilo razlogom kontakta sa ženama, pa i dodira, pa i na kraj kreva nekada i bludnih radnji, tako da ova sestra je apsolutno u pravu, ona pita na kraju jesam li ja u pravu, svakako žena je u pravu, treba savjetovati svoga muža i tražiti, insistirati od njega da, da prekine pratiti šta pišu i šta objavljuju i dopisivati se sa ženama kojima čovjek nije mahrem. Ako čovjek to ispoštuje, dobro i jest. Ako ne ispoštuje, žena treba da se strpi sa bura, da ga savjetuje. Ako bi to otišlo toliko daleko da žena počinje na preziri svoga muža, da mu zbog toga bude i nepokorna, čak i možda da dođe do toga da traži razvod braka, ali to je već nešto podalje. Osnova je da žena treba da pokuša da savjetuje svoga čovjeka, treba da na lijep, način blag da mu ukaže to što radi da je neispravno sa aspekta islama, s druge strane i ona je na to što radi vjernik bi trebao da prihvati savjet svoje supruge, e, pogotovo kada je u pitanju nešto što je islamom zabrajno, a s druge strane nešto što iritira ljubomoru njegove supruge i nešto što pravi probleme njima u braku. Imam problema sa venama, boli me puno noge. Ljekar mi je rekao da nosim kompresivni čarape. Da li mogu po tim čarapama potirati? <clears throat> Zato što su puno tijesni. E, to što su oni puno tijesni ne znači da li se po njima može potirati ili ne. Bitno je da oni ispunjavaju uvjete koji su postavili islamski učenjaci za mestve i čarape, pa da bi se po tim čarapama ili mestvama moglo potirati. Određeni kompresivni čarapi nemaju a, vrhove, znači ne pokrivaju prste. Jednostavno tako su napravljeni kao vid nekih štucni gdje znači ne postoji donji dio čarapa. U svakom slučaju, ako su ove kompresivne čarape takve da su kao i druge čarape, znači pokrivaju cijelu nogu, ali su duže, da li se može po takvim čarapama potrati? Apsolutno da. Čak šta viši po takvim čarapama zato što se što ih je teško skidati i ne smiju se skidati po takvim čarapama i je prioritetnije da je dozvoljno potret. Tako da osobe koje imaju problema sa venama i doktor im savjetuje da nose kompresijone čarape, e, oni će i abdestiti, obući te čarape na nogu i cijeli dan mogu i cijelu noć potirati po tim čarapama, ali je bitno da su čarapi iz jednog dijela, da im znači jedan dio nije odsjećen. Moraju se znači obući e, u periodu kada smo abdestili, dok smo pod abdestom i moraju biti znači da pokrivaju cijelu nogu. Radim na građevini i trenutno je hladno. I voda je hladna. Da li je moj namaz ispravan ako uzimam temu. <clears throat> Allah najbolji zna nije dozvoljeno čovjeku da uzima temu u situaciji kada ima vodi, e, ako je samo problem toga hladnoća. Neka hladnoća koja je pod našim znacima e, normalna hladnoća u uvjetima u kojima živimo. Učinjaci jesu preporučili da čovjeku u ovakvim situacijama treba da se potrudi da e, zakrije sebi vodu je jedna stvar. S druge strane, čovjek može potirati e, po čarapama kako bi olakšao da što manji dijelova tijela kvasi, ali e, nisam našao da je neko istanskoj činjaka dozvolio da čovjek u nekim normalnim, da kažemo normalnim, nisu to neke temperature minus 50, već su to neki normalni uvjeti u kojima čovjek živi na građevini, znači da e, zbog te hladnoći čovjek uzima temu. Znači obaveza je da čovjek ili dolazi na posao pod abdestom, ili da se malo zagrije vodu, ili da, ako već abdesti, onda da koristi rošicu potjeranja po čarapama, kako ne bi morao prati noge, ali e, obaveza abdesta ostaje obaveza. Molim vas, kako je vaše mišljenje o homeopatiji i toj vrsti liječenja? Homeopatija i toj vrsti liječenja, da li je dozvoljena homeopatija u islamu? Uglavnom, istraživao sam ovo pitanje, poznati alim koji je supervizor na stranici Islam K, pitanja i odgovori, jedna od najboljih i najtačnijih i najatraktivnijih stranica na internetu Čiha Saliha Muneđida. on je o ovom pitanju govorio i spomenuo je učenjaka da o takav način liječenja prvenstveno još nije dodatno istražen i još nije prihvaćen u medicinskim krugovima. On postoji, ali jednostavno nije prihvaćen kao regularna metoda liječenja koja je zastupljena u bolnicama koja je zastupljena znači na svjetskom nivou, samim tim, dok to još nije istraženo, još dok nije e, jasno na kojim načinu i kojim principima je zasnovano takvo liječenje, e, še kaže da je prioritetnije da se takva vrsta liječenja izbjegava, u svemu tome, trebaju se čuvati vjernici od korištenja lijekova u kojima ima otrova, jer znači sam su o tome davno govorili da li je čovjek u vjerniku dozvan koristi lijekove u kojima ima otrova, što je u osnovi zabranjeno. Osnova je da je zabranjeno koristi lijekove u kojima ima otrova, osim ako bi se radilo o nekim malim količinama otrova koji u, da kažemo, kontaktu sa drugim nekim substancama daju korisne plodove i znači pozitivno djelo na ljudsko tijelo, tada su to dozvoljene ako se radi o malom procentu otrova. Tako da u svakom slučaju savjetujem da je bolje izbjegavati ovakav način liječenja homeopatijom. Htio sam da pitan da li je dozvoljeno da se jedi stek goveđa šnicla koja je halal, ali koja je pečena srednji sadrži u sebi sočnost. Mi smo kazali kada je u pitanju islam ono što je bitno, bitno je da je meso halal zaklano. Čak islamska su dozvoljala da čovjek jede prijesno meso. S aspekta islama da li mu to šteti ili ne, da li je voli ili ne, to je nešto drugo. Ali s aspekta islama, da li e, je dozvoljeno da čovjek uzme prijesno meso i da ga pojede, u islamu ako je to meso halal, njemu je to dozvoljeno. Tako da i poluprijesno meso s aspekta islama je dozvoljeno. Da li je ono e, štetno s aspekta medicinskog ili ne, to treba pitati medicinare, ali s aspekta islama, da li je dozvoljeno jesti, da kažemo polupečeno meso u kojem ima e, određeni e, safta i ili ne znam već šta, šta kaže sočnosti da je to dozvoljeno s aspekta islama je dozvoljeno Dobio sam poklon od firme u kojoj se nalazi boca vina, daska za meso i još neki sitnica, poklon sam uzeo, kada sam došao kući a vino sam prolio, da li sam ispravno postupio? Islamskoj činjaci kazali su kad su u pitanju pokloni nevjernika da u osnovi ne treba prihvatati poklon koji je po islamu zabranjen. <clears throat> tako da čovjek ako ima mogućnost kada mu neko poklanja nešto da kaže prihvatit će ono što je dozvoljeno islamom, e, alkohol ne mogu prihvatiti, ali ako je već čovjek prihvatio alkohol, e, onda mu je obaveza da ga prolije ili da ga uništi na bilo koji način, a ne da ga da nekom i drugom ko će ga koristiti, tako da znači osnova je da čovjek vjernik ne treba prihvatati nešto što je zabranjeno. Ali ako je već prihvatio, onda će to proliti i uništiti. Ako sam dostigao nisav za zekja, da li moram izdvojiti isključivo 2,5 ili mogu dati i više iz dragi volje? Može ono što je obaveza čovjeku jeste da čovjek da 2,5%. Ako čovjek kaže trebam da dam 300 maraka, ali ja želim u ime Allaha da dam i više, da dam 500 maraka, ti 300 maraka će se voditi da je zekijata, 200 maraka će se voditi sadaka, tako da nema ništa sporno u islamu da čovjek da čovjek da višak, ali iz uvjerenja da je trebao dati samo 2,5%, a ne, ili iz uvjerenja da ne daj Bože kaži, malo je ovo što Islam traži od mene. To ne smijemo imati uvjerenje, ali da čovjek i zahvali prema Allahu što ga je obskrbio, počastio, pa da kaže da ću zekat, ali ću uz to još izdvojiti i dati, ako Bog da je ispravno. Naime, imam, veliku, imam velike sumnje u životu. Ne znam jesu li to vesvese ili nešto drugo. Ne vjerujem ljudima, na primjer muškarcima. Imam sad strah i depresiju, iako nisam udata da će me prevariti i napustiti. I tako dalje. Razlog tome je što se osoba družila sa osobama koji su uvijek proturale takvu priču kako ne treba ljudima vjerovati. Šta u takvim situacijama raditi? Svakako treba se kutarisiti takvih osoba, treba se društi sa optimističnim osobama, čovjek treba da bude optimista. Da, ima ljudi koji varaju, ima ljudi koji će nas izvarati, ali treba gledati optimistično na život da svakako hoće žena koja želi da se uda treba da porazgovara, da se upozna, da pita, da ispita, da traži od drugih ljudi mišljenja o osobi koja je došla da je prosi, može se uvijek desiti da će neko prevariti, ali isto tako osnova je da muslimani prema muslimanima imaju lijepo mišljenje, da iskreno razgovaraju, da jedni drugima želi dobro i hajr, ali definitivno da ima i loši ljudi, ali je to pesimističan pristup ljudima iz našeg okruženja. Osnova je da imamo prema ljudima lijepo mišljenje, da im vjerujemo, vjeruju oni nama, vjerujemo mi njima, a svakako kada je u pitanju brak, ne treba žuriti, treba se raspitati, treba se upoznati, nakon toga oslonce na uzvišnog Allaha te varak i Zanima me stavi slama ko treba biti na prvom mjestu kod ženi kada se uda i kod muškarca kada se oženi? Roditelj ili supružnik? Ovakva pitanja najbolje je definisati na način da mužu i dalje ostaje obaveza da čini dobročinstvo svojim roditeljima, a on ima obaveze i prema svojoj supruzi. Isto tako i supruga, ona bez obzira što je se udala, ali ona i dalje ima obaveze prema svojim roditeljima kao vi dobročinstva, zato što su i roditelji, ali svakako da ima i obaveze prema čovjeku. Tako da insan vjernik ne treba jedno drugo da isključuje. Iako imaju situacije e, gdje, primjer radi, ako e, roditelji traži od žene nešto, a njen muž joj to zabranjuje i to je u osnovi halal ali dopuštena stvar, žena tada treba da da prednost svome mužu, svome mužu nad roditeljima ali najbolje je da pokušaju supružnici da balansiraju da žena ispunjava obaveze prema svojim roditeljima od dobročinstva od obilazaka a isto tako da čini dobročinstvo i da bude pokorna svome čovjeku isto tako je i pitanje sa njenim čovjekom ima obavezu prema supruzi dobročinstvo obaveze ali isto tako i obaveze prema njegovim roditeljima Želim da vas pitam ako je žena u hajzu, a želi u džamiju na predavanje, da li smije u takvom stanju biti u džamiji? Postoji jako razilaženje kod učenjaka da li žena može u toku mjesečnici hajza da ide u džamiju. Velik broj učenjaka je smatruo da ne može. Ja lično sam stava da može, jer argumenti Uh, ili koji to zabranju ili nisu jasni ili nisu vjerodostojni. tako da žena ako je u stanju mjesečnice ona će se lijepo zaštititi higijenskim ulošcima kako ne daj Bože prilikom sjedenja ne bi uh, svojom krvlju unečistila uh, krv hajza je uh, nečista kako ne daj Bože ne bi unečistila uh, mesđid ali sama činjenica to što je u hajzu ne znači da ne može da uđe u džamiju tako da uh, ja sam lično stava da ne postoji vjerodostojni i jasni argumenti koji to zabranjuju, a ako ne postoji, onda se vraćamo na osnovu, osnove da je to dopušteno i dozvoljeno pogotovo ako postoji potreba kao što je predavanje, kao što je vjenčanje, kao što je čišćenje džamije i tako nešto slično tome, određene aktivnosti, smatram da nema ništa sporno u tome da žena u stanju hajza uđe u džamiju. Jedno malo duže pitanje, na kraju se to pitanje rezimira da li čovjek ako pojede nešto što nije halal, da li to, da li na taj način gubi abdest? Mnogo je stvari koje čovjek radi koje mogu biti neispravno islamo, ali nemaju nikakve veze sa, sa abdestom. Čovjek može konzumirati duhan, ali mu to ne kvari abdest. Može slušati muziku, ali mu to ne kvari abdest. Može čovjek nešto ukrasti, ali mu to ne kvari abdest. Tako i konzumiranje nečega što nije halal, mesa, je neispravno, ali s druge strane to nema nikakve veze sa njegovim abdestom. Ovo nikako ne znači odobravanje nekog harama, ali isto tako e, ne smijemo opteretiti ljude e, da im nešto kvari abdest zašto ne imamo dokaz. Kod nas se nedijetko dešava da ljudi dođu do džame i kaže vidio je tamo ženu koja nije odjevena kako treba izgubio zbog toga abdest. To nije tačno. Znači e, pogled prema ženi koja nije ispravno obučena, ako čovjek gleda namjerno, jeste zabranjen, ali nije izgubio abdest, Ati se ispravan. Pa su to stvari koje nisu uzročno posljedično vezane. To što je čovjek nešto pojeo što nije ispravno, nema nikakve veze i sa njegovim abdestom. Selam aleikum, pred spavanje mogu li uzeti abdest i kada ima mjesečnicu? Pitanje, znači da li žena koja ima mjesečnicu može pred spavanje uzimati abdest? nema nikakve koristi od tog abdesta. Znači, pohvalno i lijepo je čovjeku koji je džunup i ženi i muškarcu. Ako su u džunup stanju, pa želi da legnu spavati, kupaći se poslije da uzmu abdest. To je pohvalno i lijepo. Ali e, žena koja je u mjesečnici, žena koja je u mjesečnici, e, znači nema potrebe i taj abdes nema nikakvu ulogu, tako su kazali islamski učenjaci. pitanje je da li će nevjernici kršćani na sudnjem danu polagati račune ili će ući u džehendent bez polaganja računa u pogledu ovog pitanja postoji različita razumijevanja kod islamskog učenjaka, ali dio učinjaka je kazao oni će polagati račune iz dva razloga prvo kako bi se ukorili zbog njihove nepokornosti pa da im se kaže e taj dan si uradio taj grijeh taj dan si uradio taj grijeh kao vid ukora i s druge strane, kako bi se odredile žestina kazni, jer nisu svi nevjernici na istom levelu i neće biti svi kažnjavani istom kaznom, shodno grijesima koji su dodatno činili u svome životu. Znači imamo grijeh, najveći grijeh to je nevjerstvo, ali u svemu tome čovjek može učiniti zulu, može učiniti nepravdu, može krasti, može... E dodatno će biti još kažnjavan, pa su kazali islamski učenjaci da čovjek nevjernik će biti obračunavan i znači polagat će računan na sudnjim danu kao vid ukora i kao vid određivanja žestini kazni znači, u, u, u djehennemu. Da li je haram jesti goluba? Da li je haram jesti goluba? Islamski učenjaci kazali su da je osnova, kada su u pitanju životinje koji nas okružuju, da je osnova dozvola. Znači da se mogu jesti životinje osim životinja koje su izuzete jasnim dokazima. Ne postoji e, dokaz ili svojstvo koje je spomenuto u određenom hadisu na osnovu kojeg bi mogli kazati da je jedinje e, goluba, mesa, golubnjeg, da je zabranjeno u islamu. Tako da, e, da li će to neko jesti ili neće, kao što mi... E, ljudi naših podneblja zgrožavaju se kada je u pitanju jedenje konjskog mesa. Konjsko meso u islamu dozvoljeno. Da li će ga neko jesti ili ne, to je drugo pitanje. Tako s aspekta dozvoli. Da li je dozvoljeno jesti meso golubova, s aspekta islama je dozvoljno. Da li će to neko jesti ili neće, to je druga stvar. Htio sam da vas pitam jako važno pitanje po mom pogledu Musliman koji ne klanja pitva kada namaza. Da li se smatra da je on kjafir? E, više puta smo spominjali da u pogledu čovjeka koji ne klanja, postoji jako razilažen kod islamskog učenjaka. Velik broj učenjaka smatra je da osoba koja šara, koja šara nekada klanja, nekada ne klanja, da je on veliki prijestupnik, da je čini veliki grijeh ostavljen namaza, ali on je i dalje musliman. On se deklariše kao musliman, ima dobrih dijela, drugih koja radi, kolje je kurban, daje sadaku, klanja, nekada klanja posti i tako dalje. To su ta njegova dijela koja ga čuvaju u najširim krugu islama. Bio je dio učenjaka koji smatrao da čovjek ostavljanjem namaza, pogotovo ako totalno ostavi namaz, ne klanja nikako, da je na taj način izašao iz vjeri. Ja lično sam stava zbog faktora različitih da osoba koja šara nekada klanja, nekada ne klanja, da je takva osoba musliman. Zato što je to na kraj krajeva i stav hanefijskog mezheba koji je rasprostranjen na našim, našim podnebljima. Ljudi su tako odrastali, jednostavno postoji jedan vid tolerancije u pogledu neklanjanja namaza. Treba ljudima govoriti o opasnosti ostavljanja namaza, da je to jedan od naj, naj, najgnusnijih, najvećih grijeha. Upozoravati na opasnost tog grijeha, ali duboko se nadamo da insan, e, ako nekada izostavi namaz, da je uradio ogroman veliki grijeh, ali da je i dalje musliman. Da li se može učiti rukja za sljedbenike knjige ne muslimane? E, ispravno je da nema e, sporno ništa u tome da se rukja uči ne čak za vrijeme Božje poslanika, ali se leto sredom desila se situacija kada su ashabi bili na putovanju, pa znači prolaz su pored jednog plemena, nemuslimanskog plemena, pa je poglavara tog plemena ujela otrovnica, pa je jedan od ashaba u tom dužem događaju koji se desio između razgovor između ashaba i sljedbenika tog poglavara, gdje je jedan od ashaba mu proučio ruki, učio mu suru fatihu, pa je čovjek znači, ozdravio. Pa ga je Boži poslanik pitao, odobravajući ono što je radio, kaže kako si znao da je fatiha rukja. Tako da je Boži poslanik odobrio učenje rukje nemuslimanima. Boži poslanik Ali sam je odobrio učenje ruke nemuslimanima, tako da nema ništa sporno u tome da čovjek vjernik uči rukju nemuslimanima, čak s drugog aspekta i to je insanski i moralno da čovjek mu pomogne insanu koji ima problema, a i to može biti razlogom da čovjek zavoli islam, da razmisli o islamu, da prihvati islam. Jedan znači, metod pozivanja ljudi u islam može biti učenje rukje nemuslimanima. Jedno malo duže je pitanje jednog našeg brata koji ima problem sa mokraćom. Kada mokri, znači mora sačekati nekih četrdesetak minuta, nakon toga kada prestane mokrenje, on uzima abdest. Mi smo više puta spomenuli odgovor na takvo pitanje i on je to dobro shvatio. Znači mi smo kazali osobe koje imaju problema sa mokraćom e, mogu biti u jednoj od dvije situacije. Ili imaju kontinuiran problem sa mokraćom, tada u takvoj situaciji kada nastupi namasko vrijeme, čovjek će očistiti spolni organ, zaštiti će spolni organ i nakon toga abljestiti i klanjati bez obzira da li nešto isteklo ili ne, zato što je njegovo isticanje mokraće kontinuirano. Imamo drugu kategoriju ljudi koji imaju povremeno isticanje mokraće, tako da prim, nakon mokrinja 15-20 minuta oni imaju e, izlaženje mokraće i nakon toga to prestane. Takve osobe rekli smo da im je obaveza da sačekaju i nakon toga da očiste spolni organ, da se zaštite i da klanjaju. E sada... U situaciji ako je čovjek došao, ostalo je od namaskog vremena još 20 minuta, pola sata, a on mora ići obaviti fiziološku potrebu, e tada, ako obavi fiziološku potrebu, mokri, on mora sačekati toliko da će istaći namasko vrijeme. Šta će uraditi? Tada, kažemo za takvu osobu, ti tada potpadaš pod prvu kategoriju. Namasko vrijeme ističe, još imaš problem sa isticanjem mokraće, ti ćeš otići, očistit spolni organ, očistiti mokraću, zaštititi se, abdestiti i klanjati. Nećeš dozvoliti da namasko vrijeme pruđi. Znači, čovjek koji ima povremeno isticanje mokraći, ako je odgodio namaz iz nekih razloga i došao je, mora obaviti fiziološku potrebu, a e, nakon toga ima malo vremena, namasko vrijeme prolazi, a on bi morao sačekati duže, nego koliko ima namaskog vremena, šta će u takvoj situaciji urati, kažemo, zaštiti će se, opraće se, zaštiti će se i klanja će bez obzira što ima problem sa isticanjem okraće, ali neće dozvoliti da namasko vrijeme prođi. Klanjala sam sabah namaz i nisam bila sigurna da li sam klanjala jedan ili dva, pa sam uzela opciju kao da sam klanjala jedan rekat i uradila sehvi seždu, da li je to ispravno? Apsolutno ispravno. Znači osoba koja posumnja u namazu i bude u sumnji je li klanjala jedan ili dva tri ili četiri, uzet će onu manju opciju i shodno tome će nastaviti klanjati namaz. Ovo govorimo o situaciji kada čovjek nema problema sa vesvesama šetanskim, da mu se tu desi jednom u 15 dana, jednom u mjesec dana i tako dalje, za razliku od osoba koje imaju došaptavanja, koje ta pitanja drugačije tretiraju, gdje se ne trebaju osvrtati na takva došaptavanja, ali ako osoba doista rijetko ju se desi da posumnja, znači da li je klanjala jedan ili dva, svakako uzet će manji broj, klanjat će i prije predavanja se lama će uraditi dvije sežde, baš ovako kako je spomenuto, znači osoba koja posumnja u namazu koliko je klanjala jedan ili dva, uzet će da je klanjala dva, jedan. Ako kaže da sam klanjala dva, tri ili četiri, uzet će da je klanjala tri i nastaviti svoj namaz. Nakon toga će prije selama, kada proučete hijatu, salavate i dovu, prije selama će uraditi dvije sežde, nakon toga predati selam Čovjek radi i živi na zapadu, dolazi kući na odmor, kako će on klanjati? Da li smije skraćivati spajati namaz? Velikom većinom ljudi se pravdaju klanjajući skraćeno i kažu ja sam putnik i tako dalje. U svakom slučaju pitanje ljudi koji dolaze na odmore i imaju svoje kuće, Allah najbolje zna takvi ljudi više nisu mu safiri. Oni mogu koristiti olakšice putovanja prilikom od Njemačke do Bosne, od Francuske do Bosne, od Francuske do Kosova, od Francuske do Pazara i tako dalje, ali kada dođu, dolazi na svoje, imaju svoju kuću, jer u islamu čovjek može imati dvije adrese. Može imati dvije adrese, pa znači, boravi jedan dio svoga života u dijaspori, jedan dio života provodi na odmoru kod svoje kući, Allah najbolje zna e, u takvim situacijama čovjek će koristiti olašice putovanja samo kada putuje ozgor prema nama i od nas prema njegovoj adresi gdje živi. Slušao sam jednog predavanja od našeg je tog i to kako kaže da nije lijepo da se klanja namaz u džami gdje ima kabura da li ispred ili s desne ili lijeve strane i tako dalje. U svakom slučaju to je jedno pitanje koje je, hajde da kažemo, i tekako našim podnebljima, velika većina naših džamija, oko džamija postoje kaburovi. Tako da ako insan se nalazi u situaciji da živi u gradu ili nekom mjestu gdje imaju dvije džamije, da u jednoj džamiji oko džamije nema kaburova, oko druge ima, svakako da je bolje i ljepše da klanja u džamiju oko kojih nema kaburova. Ali u situacijama gdje čovjek živi na selu ili u nekom gradu gdje ima samo jedna čaršijska džamija i oko te džamije ima kaburova, eh, nadamo se, inšalad, da namaz obavljen u takvoj džamiji je validan. Svakako ovom prilikom treba ukazati, sugerisati na neispravnost tog postupka. Znači, ljudi ako već pravi džamije, treba da pravi džamiju na otvorenom gdje nema nikakvih kaburova i više da se oko takvih džamija ne ukupavaju znači, medjiti iz bilo kakvog razloga. Znači, greška je ukopavati mejite oko džamije i u dvorišta džamijska. Tako da, znači, da li je namaz validan? Namaz je validan. Ako imamo više džamija gdje imamo džamiju oko koje nema kaburova i džamiju oko, oko, koje ima kabur, znači bolje je klanjati u džami u kojoj nema kaburova, ali ako bi rekli da je takav namaz neispravan, to bi bila velika, velika poteškoća. Lično, lično, nekada davno kao student pisao sam jednog od najvećih autoriteta savremenog doba u Akidi, šeha Guneimana, pitao sam ga ovom pitanju, pa mi je odgovorio, kaže, u vašim situacijama u kojima se vi nalazite, Balkan e, i čak je spomenuo Ruske republike, kaže, opće je poznato da oko džamija ima kaburova, kaže, nadam se da je nama u takvim džamijama ispravan, tako da, ako imamo situaciju da čovjek može birati da klanja u jednoj i drugoj džami u jednoj oko jedne ima, kaburu, oko jedne nema, svakako da je bolje da klanja u onoj u kojoj oko koje nema kaburova oko koje nema kaburova, isto tako ne treba znači ne treba ukopavati ljude oko džami. da li čovjek koji klanja u džematu kada imam kaže sem je hamide samo će kazati rabbena velekel hamd ili će kazati i semijal je hamide ja sam stava a to je stav šafijske pravne škole da čovjek kada klanja u džematu kazat će i semijal je hamide znači mi kada smo na ruku imam kaže sem je limen hamide prilikom ispravljanja i mi ćemo prilikom ispravljanja kazati sem je nakon toga ćemo kazati rabbena velekel hamd i slijediti slijediti imama Jedna naša sestra se javila i kazala je da je dijete u 8 mjesecu trudnoći preselilo, pa je tražila, hajde da kažemo, neki, neki vid podrški u svemu tome. Insan vjernik treba da, kada je u pitanju kader, sudbina, nešto što ga zadesilo mimo njegovog tijenja, mimo njegovog tijenja, treba da zna ako se nađe u nečemu što je za njega teško, treba da se strpi i da očekuje nagradu uzvišnju, Allaha, te baraka ala, i Allah Đelešanu će ga nagraditi velikim nagradama. Ako se desi nešto što je lijepo, treba da zahvaljuje Allahu Đelešanu pa će ga Allah pomoći zbog toga što je zahvalan. Konkretno u ovim slučajevima imamo hadis irodosan, hadis da Allah poslanika lih selatu selam kazao, tako mi onoga u čoj ruci je moja duša, zaista će pobačeno dijete. Dijete znači koje je žena pobacila, iako su islamski činaci u komentaru spomenuli da se misli na dijete koje je već bilo oživjelo. Ono će to dijete uz pomoć pupčani vrci povući svoju majku u džennet ako se ona zbog gubitka tog djeteta bude strpljivo nadala nagradi uzvišnog Allah tvarka Ovo je jedan hadis koji doista uljeva veliku nadu tim ženama koje su imale problema, da su imale spontani, spontani porađaj gdje su djeca rođena mrtva. Znači mogu se nagati veliko i nagradi uzvišnog Allaha ako strpljivo podnesu takav, hajde da kažemo, musibet i takav udarac, znajući ako Bog da će Allah katala, nagraditi velikim nagradama, a ovaj hadis uljeva veliku nadu da očekuju da ta manje ova dječica, ako Bog da na sudnjem danu ih uvedu, uvedu u džennet. Molim te da nam odgovorite na pitanje nedoumice u vezi osoba koje tvrde da liječi bioenergijom i tako dalje. U svakom slučaju, bioenergija, velik broj islamskoj učenjaka savremenog doba zabranjivao je liječenje bioenergijom, Dio učenjaka je to uz neke uvjete i dozvolio, ali doista još ta bioenergija nije, nije opće prihvaćena kao metoda liječenja u, na svjetskoj sceni u državnim institucijama i bolnicama. To što imamo određene pojedince i određene klinike, mi u to ne ulazimo, tako da e, sam taj proces liječenja još je nejasan. S druge strane, nerijetko, ali baš nerijetko se dešava da to liječenje bio energijom je povezano sa šerijetski neispravnim stvarima, tako da minimalno što se može kazati da vjernik musliman treba da izbjegava takvo liječenje to je minimum a znači velik broj učenjaka saveznog doba smatrao je zabranjenim liječenjem na način bioenergije zato što to još nije razjašnjeno i još nisu, nije prihvaćeno kao svjetski opće poznat način liječenja, a s druge strane rekli smo da veoma često se dešava da liječenje bio energijom je povezano sa neispravnim šerijevskim stvarima, tako da vjernik to ne bi trebao, znači ne bi trebao pristupati takvom načinu liječenja. Pitanje, potvorena sam za blud i nemoral, što nije tašno, osjećam se veoma loše saburam koliko mogu, dovim. Ako možete odgovoriti šta treba da radim. Da li da prijavim službenim osobama ili da se, da, ili da se sama borim sa time i da šutim i da čekam pravdu od uzvišnog Allaha. U svakom slučaju, ako se desi da je osoba potvorena, osoba ako se strpi i očekuje nagradu da Allaha zbog te potvore, očekujući da će svoja vrava uzeti na sudnjem danu, ona ima na to pravo. Kao što ima potpuno pravo da to znači prijavi institucijama koji su nadležene za, za takve stvari, da li je to policija, da li je to neko drugi, ali znači insan ima pravo. Ako ga je neko potvorio, potvaraju je u islamu jedan od najvećih grijeha, tako da insan ima pravo da dunjalučki traži svoje pravo i da tuži osobu koja ga je potvorila. Posljednje pitanje u večerašnjoj emisiji. Poštovani še, možete li nam reći nešto o pojmu koji se naziva isbal? Tačni da odjeća ne ide preko članaka kod muškaraca. U svakom slučaju, isbal je termin koji označava puštanje odjeće ispod članaka za muškarce. Znači, ženama je dozvoljeno da nose odjeću ispod članaka, a muškarcima je zabranjeno da nose bilo kakav vid odjeće ispod članaka. Postoji više vjerodostojnih hadisa u kojima je Boži poslanik Ali Selam zabranio nošenje odjeći ispod članaka. Nažalost, neki ljudi u svom neznanju nekada se ismijavaju sa omladnom koja podigne svoju odjeću iznad članaka, ne znajući da se na taj način ismijavaju sa propisom. To je propis. Podizanje odjeći iznad članaka je propis. Mi možemo ne prihvatiti propis, to je naše pitanje, ali ismijavati smijavati se s nekim što je zavratio i za, e, posekao posjekao nogavice iznad članaka je izuzetno opasna stvar. Tako nemojte se poigravati sa tim. Postoje mnogi, ali baš mnogi hadis kojima Allah poslanika se leto se ram strogo zabranjuje muškarcima spuštanje odjeće iz pod članaka. E postoji sada... E, e, mišljenje učenjaka koji su kazali ako to čovjek ne radi iz oholosti kao da je to dozvoljeno. I velik gru je tako definisao stvari. Ja sam lično stava da bilo kakvo nošenje odjeći ispod članaka je zabranjeno. Čak Allah poslani ali se leto sram kao odgovor. Određen dio učinjaka kaže ako se odjeća ne nosi ispod članaka iz oholosti da je to dozvoljeno A poslanik, alihi salatu wasalam, kaže spuštanje odjeći, el isbal, kao što kaže evo ovdje, Čuvaj se, kaže, dobro spuštanje odjeći ispod članaka, doista je ona znak oholosti. Zato znači, ne možemo mi kazati, ne radim ja tu iz oholosti, a poslaniji kaže spuštanje odjeći ispod članaka je sastavni dio oholosti. Tako da, moj savjet je da vjernici treba, da praktikuju sunet Božijeg poslanika, da slušaju njegove naredbe i ono što je zabranio, da ispoštuju Božijeg poslanike, zabranio više hadisa i žestoko zaprijetio da ono što bude ispod članaka, da će goriti u vatri. Vjernik ne treba plaho gledati kako će reagirati društvo u kojem on živi, to isto društvo je licemjerno kada žene se skinu i kada zavrnu nogavice i kada obuku kratke supnice, to niko ne komentariši, a kada muškarac skrati odjeću do članaka, onda je predmet ismijavanja. Svakako poslanici su bili poslanici pa su bili ismijavani, ne treba vjernik da se osvrće na to što će neko ismijavati nešto što praktikuje od vjeri, bitno mu je da zasluži Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo. Subhanike Allahumma wa bihamdike shirun la